Gradonačelnik Splita kao sukrivca te situacije vidi i stranku osuđenu za korupciju koja kontrolira nogometni savez i napunjene pore s kadrovima HDZ-a, govori on, kojima se urušavaju institucije, proizvode kaos. Ima li veze ova situacija sa politikom koja je u nogometu? Ne, nisam čitao to što je ovaj čovjek objavio. Ja mislim da ćemo govoriti neko dole lokalni, jer je očito to neka njegova izjava. Pretpostavljam sada, zamislite vi koliko kreativan morate biti da ubacite neke svoje sitne interese za kampanju gdje je ničim izazvan poslao Splićane na izbore, i to zbog toga što on osobno štiti Divljaka koji mu je zamjenik, koji je prijetio vašim kolegama urednicima u Slobodnoj Dalmaciji. Dakle, neko ko štiti Divljaka sada optužuje drugoga, kao da slijedi nečije druge primjere, naravno, oni koji lažu i kleveću. Eto, vidimo se, moramo na Hrvatske sud.